Morozov, igramo protiv Morozova. Pa valjda je to onaj Morozović. Šalim se, naravno. Aha. Pa šta je to danas mi ovo igraju ili je to taj isti tip? Ajde ovako. To je, bit će frka ovdje, već vidim MNTP. Šta sad moram nešto ja bježati negdje? Ako ja tu... Znači, bit će frke i ne znam šta da radim. Znam, izmijeni se dama i onda on prijeti neke stvari da ja ne znam uopće kako, gdje da gledam u stvari. Ali ja bi igrao možda nešto novo, sa velikim šansama da nadrljam, naravno. Dama D3 da igram, to je isto kao... To je skoro isto kao da sam igrao ovo. Možda nije, možda je. Ajde igrat ću ovaj potez da vidim da li se može zbuniti taj čovjek. Ajde, uzet ću za početak. Dobro, to... Pa to je opasno, to ja znam da je opasno, evo. Igrati ću ovako i sad ću igrati tu. Tu se ja neću razviti 100 godina, ja već to vidim. Da se neću tu ja moći razviti. Ali dobro, da je zdržim, da je spatimo i to, i takve pozicije jednom. Sad ću dati šah i A3, ili odmah A3. On će mi možda uzeti lovca, što mu najbolje, možda. Eto, to su te pozicije, gambiti razni. Dobro, izašao sam iz teorije, vidim da je malo počeo da razmišlja šta i kako. Znači, ako on sad kon C2, ja tu. A inače, možda će A3... Pa dobro, ajde, neka radi, neka i on malo misli. Da sam igrao normalnim putem, vjerovatno tu isto po kompjuterima bi ja tu nešto gadno nadrljao. Ali pozicija još uvijek je vrlo, vrlo opasna za mene. On srećom još nema drugog skakača da je nešto u igri. Tako da... Da vidimo baš šta će, kako on to zamišlja. Kako to mali Ivica zamišlja. Prestigao me s vremenom. Dobra informacija za mene. Dobra informacija. Mogu ja to izgubiti, naravno, nije to sad neki veliki događaj. Ali je činjenica da sam izašao relativno dobro, naime imam pješaka više, ali pozicija je 0. Ali i to me zadovoljava, bolje to nego ništa. Dobro, igra to. Dobro, sad sam ja nekako riješio razvoj i to mi je drago čuti. Sad ću igrati top D1. I on će morati mijenjati topa, što je meni iznimno drago. Sad će on morati mijenjati topa, što je meni iznimno drago. A onda ćemo mi dalje. Dobro. Dobro, sad on nastoji da šta prije... Dobro, ja ću nastojati da se šta prije nešto tu događa. Kao što vidite, ne mogu se baš dobro... Dobro, stavit ću konja na D5. Ajde, stavit ću tu najprije lovca, a onda tu zatvoriti ovo, pokušati ovu dijagonalu koja mi je vrlo, vrlo opasna. A Morozov misli, a?
Pa tu je u osnovi mislim ipak činjenica da on nema centralnih pješaka i da ovaj meni pješak drži poziciju, odnosno točku D4 gdje ću se ja plasirati nakon lova C3. Dobro, sve je to viđeno. Samo da moja skinem jednog lovca i to je već uspjeh veliki. Uspjeh Saveza komunista. Sad bi ja ovdje već mogao uzeti jednog lovca. Da li je to dovoljno? Ajde natrag, Miško. Ajde natrag, Miško. Sad je već puno lakše ako skinem lovca. Sad je već puno lakše. To ću uzeti bez da gledam u stvari, jer to moram tako uzeti. To, sad ću ovako. Sad u nekoj varijanti, ako on bude nepažljiv, pa mi da i ovog, sad se ja šalim malo, pitanje da li je to dobro, ali volim ja imati pješaka više. Volim imati pješačića više. Na E4, gdje će on? Gdje ćeš, sinko? Sad već to poprima neku ovako konfiguraciju, za mene vrlo zanimljivu. Za mene vrlo zanimljivo. Odnosno, tu ja već imam... vidi. Ali dobro, ništa, svejedno, okej. Sad su dva više i lakše se diše. Sa dva više. A sad ću još plasirati i ovdje skakača. Visi mi nisam to vidio. Nisam to vidjela. Znači ovo je sve za kombinacije. Sve za kombinacije. Ovako, idemo dalje tu. Vidi, ovaj mi sve skupio, jebem ti vraga. Ništa nisam napravio, a on je sve riješio. Još se ja moram tu boriti za remi sad. Totalno sam se smotao. Imam pješaka manje i vjerojatno izgubljenu poziciju. Sad ću mu ovog uzeti. Dobro, ja ću to. Pa ću to. Ništa, moram ovako igrati na remi. To je nevjerovatno. Nevjerovatno što sam ja izveo tu. Eto vidite, sve je to šah. Iz one totalno dobijene pozicije ja sam došao u ovo gdje se ja moram sad tu navlačiti kako bi remizirao. Dobra, sad sam već blizu remija. Ali, eto vidite, dobro igra taj tip.
Što sam to izveo? Ili moguće da sam to zeznuo nešto? Sve je moguće. Šta šah? Eto, sve je moguće. Vidite vi šta sam ja izveo iz koje pozicije. Ali dobro, ne znam ja tako brzo igrati. Eto, izgubio sam partiju totalno dobijenu, gdje sam cijelo vrijeme igrao dobro i gdje on bio u velikom cajtnotu, on je izvukao stvar, a ja nisam. Ali sve je to šah, idemo dalje. Pozivam da se upišete na moj kanal, pozdrav i doviđenja.